Vidjeli ste dešavanja posljednjih dana i ne znam koliko puta treba ponoviti kako funkcioniše nakaradni sistem na ovim prostorima i kakva je uloga stranaca i međunarodne zajednice u kojoj se mnogi zaklinju i ne znam gledaju u tu Europu i u njoj vide nekakav spas. Bezbroj navrata sam rekao posljednjih deseta godina i ponovio da stranci nemaju dobre namjere prema cijelom ovom području da nas gledaju kao neki sanitarni koridor ili kao neku koloniju koja treba da bude predstražali predsto ili predsoblje Europe i da mi služimo za skladište njihovog otpada, za prljave tehnologije koje će sad masovno kad krene sad u nekih karbon nula i to već ide po Evropi, oni žele da tamo bude Njemačka, Švajcarska, Austrija, Norveška, Švedska, Engleska, to treba da bude sve zeleno, lijepo, čisto, nema prlevih tehnologija, sve se vozi na struju, izbacuju se fosilna goriva, mnogo pažnje se posvećuje životnoj okolini, ali zato sve te prljave tehnologije, proizvodnja guma, Uh, sva moguća prljava industrija, rudarenje, bez ikakve kontrole, bez ikakvih poštovanje ni minimum ekoloških normi i standarda. To ide za predgrađe Europe pa dalje nastaju Aziju, Afriku, Južnu Ameriku i Čile, Papu, Novu, Gvineju, gdje mogli ste čitati, izbio čak i rat zbog rudnika uh, koji je otvorio tamo Rio Tinto, koji sad hoće da rudari kod nas. E, rekao sam davno da je vlast u Republici Srpskoj da su marionete e, stranaca i da stranci drže ucijenjene i korumpirane, pohlepne, jer znaju da su oni spremni da urade sve da bi opstali na vlasti, da im nije stalo do e, zemlje i naroda o koji su oni stalo to da bi manipulisali našim emocijama i da će uraditi e, sve što se od njih traži, samo da dobiju zeleno svjetlo i da obstavno vlasti gledaju se na korupciju i kriminal i ubijstva i krađu izbora, zloupotrebe, sve to prolazi i nekažnjeno, to stoji negdje ad acta u fioci i kad oni prestanu da slušaju, ne kažu, ajde sad otvara, e, sad gurno ovo u javnosti, bombarduješ, dovedeš ih u tešku situaciju da kažeš, što ćeš potpisati rudnik, e, izvoli, sad može, e, vidjeli ste u intervju, da treba da nas spasi litijum i da Dodika podebljavaju američki, zapravo prije svega sad britanski, njemački ambasadori koji daju tako lice Merizeve u Beogradu gdje kažu mi mora, Srbija mora da da svoj doprinos uh, zelenoj energiji i da vozima automobile, da jačate njemačku autoindustriju, koja uzgled budu rečeno, Nijemci i Evropska unija uveli su uh, određenu vrstu visokih carina i zaštite za svoju automobilsku industriju, bojeći se konkurencije iz Kine, vidjet ćemo kakva će biti odgovor Kine dakle kad treba da se štite njihovi proizvodi, sve što oni domine ne imaju apsolutnu prednost, oni kažu treba sve da liberalizujete. Proizvodnja mlijeka liberalizovana. Mi ćemo dati našim farmerima po kravi 500 eura, vi ne možete ništa i mi ga subvencionišemo po litri mlijeka toliko i po grlu stoke i on vas uguši, vi ostanete bez točnog fonda, ali vrlo kupujete naše mlijeko tim dumping cijenama i sve to radi tako. Ako u autoindustriji mi je nemamo, pa tu nema potrebe da uvode bilo kakve zaštite, ali čim se oni osjeti ugroženi kao sad od Kine električnih vozila, onda kažu, e, sad, mi uvodimo 40% zaštitne carine da ne bi propala njemačka autoindustrija, a Srbi treba da se s nama solidarišu, njeni su spremni da nas iskopaju potpuno, dakle stranci rade na našem iskopavanju, bukvalnom, vidjeli ste, ponižavajuće sve što gledamo ovih dana, da ne ulazimo u neke posebne komentare, ni ovdje ni u Srbiji, naravno da smo mi protiv litijuma i protiv prljavih tehnologija. jedna zemlja u svijetu se nije razvila zahvaljujući rudarenju imate zemlje koji su najveći proizvođači zlata i dijamanata u africi a koji su životni standard najniži tu kajmak kupe multinacionalne kompanije iza kojih stoje njihove države njihova, njihova oružana sila i način na koji dolaze na vlast vidjeli ste mali šta se dešavalo i onim zemljama afričkim bogatim naftom i uranijom koje treba Francuskoj, čijim neko dođe na vlast ko nije po volji ili se vrši državni udar, ili se izbija građanski rat, ili se oni dijele ovdje Evropa, pa je to malo nešto umivenije, ali u suštini isto. Ja ne mogu da vjerujem da postoji u Bosni i Hercegovini i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati, i svi ostali koji se pecaju na populističke priče. Gledam, ne nadam, nešću u crku, pa se on kao krstije, vidite, baš crkva, ja sam Srbin, idem tu su ubili starog svata uh, muslimani, bošnjaci, on provocira, onda ima ti saka rama koji se to tako vraća, ne znam. Sada nabrajamo desetine tih političara koji čije imovina može se mjeriti sa Bajdenom, ovom imovinom ne bi da su ministri i da su privrednici u najbogatijim, najvećim zemljama, sve je to uh, način na koji su oni stekli to bogatstvo kojim se rasipaju, oni uzimaju za njih narodu slama, a njih, njima, ovaj, E, ima džakonija kakvih hoće i e, prosto je nevratno kako se narod peca po ko zna koji put. I još gori oni e, europanatici koji misle mi ćemo ući u Europsku uniju, samo da prihvati. Vidite liste u Šolca koji je došao u Srbiju i kaže e, Litiju mi će obrzati put Srbije u Europsku uniju. Kako licemjerstvo, kako ih nije sramota Jasno je da oni nas ne vide u Europskoj uniji, niti ćemo mi ući tamo jer im ne žele nas. Da žele ne bi oni podržavali u u Bosni i Hercegovini. Korumpirana vlast ostaje zahvaljujući strancima. Nisam ja progledao izbornu krađu kroz prste. Nismo se mi borili, već su to uradili strani ambasadori zemalja Pika od Amerike, Njemačke, Francuske pa do svih ostalih koji su zažmirili na oba oka. Napravili se ludi, dozvolili Dodiku ko u vlast, dali mu apsolutno da imaju četvrtog delegata i sve, znajući kakav je, ali sta, njima je potreban neko takav ucijenjen i korumpiran koji će uh, sad otvoriti rutnike litijuma, gdje god njima treba jedna prava kolonija. O, evo, federaciji Nikšić kao, evo englezima, vi tu obojne metale u Varešu i visokom, vi dajete litiju na Majevici, ovdje ugalj, sjecite ljudi, ostavite bez struje vode u Bistrici kod Prijedora, uh, u jezeru uvadite neke druge, dakle, da ne govorimo ovo što nisu bitni, to što će oni uništiti čiste rijeke, što ćemo zagaditi prirodu, što ćemo ostati bez obradive zemlje, što nešto što uništi će život, zatrijeti ga. To, apsur, koga to interesi u Berlinu, u Londonu, u Briselu, bilo kojem drugom gradu, Kopenhagenu, šta njih boli briga, njima je bitno da imaju jeftine sirovine litijuma, da oni mogu fino da uključe struju, mi ovdje gori termoelektranu potruji nas, nuklearni pa sve ovdje kod nas na briga, njima fino zelena energija, kod njih nema tumora, Kod njih nema respiratornih bolesti kao u Gacku, poredite život u Gacku, neko u Rolovskom gradu, pa nek neko napravi studiju, vidi koliko je bolest od kancera i od plućnih bolesti, a radnici u Gacku nemaju uh, plate niti uplaćene. doprinose ne mogu da se liječe, iako melju stotine miliona maraka, pitanje gdje je taj novci, ne stoji, jer evo nema još plata. Prošlo je 20, nema ni, ni plata, niti ima doprinosa za rudnik termoelektarnu uh, tuž to Elektroprivode nije isplaćen a milja 200 miliona prihodi, a nije isplaćeni regresni ostale obaveze prema radnicima prema ovim ugovorima koji su potpisani. Dakle upame se naivni i lakovjerni i, i lakomisleni koji se uvijek pecate na populističke priče, sad da će loć negdje uniformisani ili neuniformisani policajci Srbije, uvijek se to uradi samo sa ciljem da se nađe povod i da se kaže došlo dva policajca, to je opasno za bezbjedno, u pa te ne damo, pa ko je dao, pa napadi Kolakovića, pa Dodik Srbuje, pa Neši Crbuje, pa... A ovo što se suština, pa to se niko ne bavi. Moraju ljudi napokon da shvate da dogod kompradore i izdajnike koje marionete stranaca, korumpirane političare, mafijaše, kakvih najviše je bilo u Žarčkoj republici, kod nas su te njihove blijede, u Južnoj Americi je sad kod nas blijede kopije. Nema razlike, što vam stalo govorim, kako je Carlos Menem upravljao Argentinom, sve je privatizovao, sve je prodao, otvorio Patagoniju, Predao, prodao Iberija s Španjsko kompaniju, dao im rudnike, zatvorio gradove koji su nestali 20.000 stranika, prestala eksploatacija plina, sve je privatizovao, zadužio se, uništio zemlji, onda si on avion pobjeg u Ameriku, Argentinci, milioni ljudi protestuju deset godina, ne mogu da izađu iz, i ne daju im da izađu na zelenu granu. I jednostavno, zbog toga, mi koji smo slobodni, a sloboda nema cijenu, smo napadani sa svih strana i ljudi ne vide od drveta ne vide šum. I stalno se bave trivialnim stvarima i stalno se pogleda večeras veseli gradonačelnik. Um, Dubrovnika Mato Franković otvara spomenik nekom poginulom vojniku Hrvatske vojske koji je poginuo na vlastici na teritoriji uh, Hercegovine i o to vrijeme opštine Trebinje. Uz pozdrav uh, za dom spremni Bog i Hrvati. To će naravno odmah izazvati reakcije. Bez potrebe Sad, To mislim ne bez potrebe. To je jednostavno nevjerojatno kako ovaj, ljudi nemaju takta ali je e, pitanje e, do kada će građani Bosne i Hercegovine podržati korumpiranu vlast koju drže stranci i kad će im biti to što im ponavlja deset godina prestanite ljudi da se mrzite Srbe, mrzite Hrvate, mrzite Bošnjake, uh, upadate stalno u zamke populističke predizbore, uh, Raspravljate se oko stvari koje su marginalne, šta je ko rekao, šta je ko kome odgovorio, a ne vidite ovo što je suštinski problem, da nas vode izdajnici i prodane druše i marionete stranaca, da stranci nemaju dobre namjere, da je zbog toga nemam nikakav kontakt sa njima, niti želim, jer oni ovo žele da pretvore u savremenu koloniju gdje će odlagati svoj otpad, prljavu tehnologiju izvesti, zatrovati nam sve i planine, i jezera, i rijeke, sve pokupovati, nacionalizovati, ovaj, oduzeti od, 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 naroda, rudna renta, jedan i pol, niko nema od toga nikakve koristi, samo da bi oni imali fino, da kao nekad u koloniji, pljačkali su čita svi, da bi englezi, ne znam, belgijanci koji su uništili Kongo, englezi, Ameriku, da bi oni mogli da žive bogato, ili španci u Južnu Americku, da bi oni mogli da žive i imaju svega u izobilju, razarali su te zemlje, pljačkali, pustošili. Od kulturno-istorijskih spomenika, čitavo, London u, je u, iz Egipta. Više ima spomenika egipatske kulture iz Mesopotamije sad u Londonu, nego što ima tamo, su im to sve oteli, niko neće da vrati. Tako su radili sa svim ostalim. I to sada rade nama. I vi i dalje vjerujete i gledate šta je rekao neki ambasador i što osluškujete i kažete Bože vidio će li ovaj engleski ambasador koji kaže vi treba da se žutujete. Vi treba Srbija i Srbiji i bosna i Hercegovina da se solidarišete, da zatrujete Savu i Drinu, i, i sve svoje rijeke i planina i jezere, da raselite narod, da prestane proizvodnja, da našu hranu, staru, i odpad, da bi vi vadili litijum i bakar i olovo i ugalj, da bi imali dovoljno mi struje, zelene energije, a to što ćete vi da nestanete, to njih na zapadu poli briga. I zbog toga mi koji se istinijski borimo za povratak suvereniteta, koji ne može biti apsolutan u 21. vijeku, ali koji ničim ne zavisimo od volje stranaca, koji nisu dali dolar, nikad ni za šta, ni jedan seminar, ni jedna obuka, ni jedno putovanje, ništa. I ne mogu da me nazovu i da kažu, vidi moraš to. I zato oni nikad neće dozvoliti dok se god narod ne probudi i vidite koliko su koncentrisali snage u Trebinju, da ne dolaze slobodni ljudi na vlast, jer je to opasnost. Njima trebaju korumpirani i ucijenjeni kompradori koji će učiniti sve da obstavu na vlasti, prodati narod i zemlju i sve ostalo, a posljedice su ih nebitne, njima je bitne još godina vlasti, godina moći, pet godina, još jedan mandat, četiri, osam, misle da je tu nedogled i kad to dođe do kraja, oni odu, dođu im ponovo neki drugi, samo nemoj da dođu slobodni koji bi istinski radili normalizaciju odnosa, pomirenju, reprivatizaciji, nacionalizaciji od teto, povećanju rudne rente, ekološke norme i standarde kojima stalno pričamo, koji se nigdje ne poštuju. Uništili su svijest, ljudi kod nas, gdje god maknete pored puta, naćete divlje depone i otpade, zato što narod ne voli zemlju koju živi, vidi da je to sve, sve uništeno, svi su izvori zatrovani, onda se ljudi prema svoje zemlje oko da je tako. Moramo vratiti norme, a to počinje od toga da prestanemo vjerovati strancima, slušati što nam oni govore i biti njihove marionete i poslušnici, prestati da nas zavađaju na način koji to punktuje stotino godina i da im kažemo ne, nećemo mi Nećemo biti vaša sirovinska baza i kolonija. Nećete nas zatrovati, raseliti da bi imali litijuma. Kopajte, imajte ga u Njemačkoj god kol koliko kol ćete. Evo, bogovan vam se kunem. Dići ćemo ogromnu revoluciju, bilo rad da zna. Dići ćemo ogroman problem i narod i blokade i sve. Ali nećemo dati da kopate litijum i da nas zatirete, jer je to stvar našeg opstanka i budućnosti. Upamete se i do gledanja.